Pa ja mislim da su, evo da sad, ja mislim da su divne, da tako kažem ironično, izjave novog glavnog državnog odvjetnika. Znači čovjek je doslovce izabran bio u Saboru i u roku 24 sata je rekao da misli da nam ne treba ured Europskog javnog tužitelja u Hrvatskoj. Mislim, kako to, ono, je li to normalno? Znači to mu je bila prva izjava od kad je izabran u Saboru, nije na svu sreću stupio na dužnost, zato treba proći 2 mjeseca, ali on to, to je njegova prva izjava. Da ne govorim da, i onda se mora ograđivati, pazite, na tu prvu izjavu se ograđuje onda Ministarstvo pravosuđa. Znači, nije ni 24 sata bio izabran za glavnog državnog odvjetnika, već je rekao da misli da to treba, da to nije ni trebalo raditi. Tako da ne vjerujem da će se to ipak, s obzirom na ogradu koja je odmah išla od Ministarstva pravosuđa, da on ne govori u ime, ajmo reći, vlade, ipak ne vjerujem da se tako nešto moguće i očito da niz je zemalja Europske unije gdje postoji takav ured i sigurno da je bitno da ostane.